pozdrav svima dragi moji. I nemoj, sunce mi je ovam. Dobro došli u naš prvi morski vlog, kako smo ga nazvali. Samo čujte ovo. Pogledajte kako je čisto, kako je predivno. Znam da vas je puno pisalo, svi vi koji ste raseljeni po cijelom svijetu, sa svih strana svijeta ste pisali, daj posnimi nam Makarsku rivijeru, toliko smo je se poželjeli. I evo, danas je, koji je danas uopće datum? 31.3. Dakle, nama su brela udaljena od kuće 50 km. I ovo je nekako već vrijeme kada nas more povuče, kada nas zove da dođemo. I otvaramo ne samo sezonu, nego predsezonu. Dođemo ovako sa djecom, bez obzira što se još ne možemo kupati, prošetamo, udahnemo. Ja vam voljela bih da vam mogu prenijeti kakav je zrak i kakav je miris. Evo, šaljem vam svima malo soli, malo zraka, malo mora. Uglavnom, uživajte danas s nama. Trenutno se nalazimo na plaži koja se zove Dugi Rat. I ovo je jedna od dvije naše omiljene plaže. Sada ćemo sa Dugog Rata otići ovamo stepenicama i otići ćemo na Punta Ratu. To je naša plaža broj 1. Tamo je naš kafe bar Mačić. Tu se pije kava, tu se druži. Godinama dolaze isti ljudi. Koliko već godina mi uopće ljetujemo? Od 90. Peta, šesta. Cijeli život. Ovoga. I evo, znači, šaljem vam svima danas dašak mora, dašak ovog ambijenta, onako da vam odmorim dušu. A i pošto smo danas spojili ugodno s korisnim, napravit ćemo par fotografija za jednu kampanju, ali o tome ću vam više reći na Punta Rati. Idem ja sad staviti svoje naočale, druge, jer sunce mi je jako i idemo mi na Punta Ratu. Evo nas na Punta Rati. Tamo je naš Mačić, trenutno zatvoren, nažalost. Ljeti ovdje, na večer, bude glazba uživo, na plaži budu lampioni, budu ležaljke, kokteli, bude tako prekrasno. Mi smo vječito, cijelo ljeto, ako nismo kod kuće, svi znaju da će nas naći ovdje, točno ispod ovog bora. Tako da, plaža je nekako obiteljska, ima dovoljno hladovine, uvijek smo tu i uvijek već poznajemo dugi niz godina i obitelji i sve ljude koji dolaze. Tako da nema uopće, djeci je okruženje poznato, nikad nismo doživjeli ni najmanju, najsitniju nelagodnost. A more je kristalno čisto, predivno. Kažem, sve sadržaje imamo, tako da mi odemo mi do Trogira, odemo do prijatelja, bilo gdje, ali se uvijek vraćamo ovdje. E sada, želim vam reći nešto o majici koju danas nosim. Jeste li vidjeli kako se zove? Zoomirajte, molim vas. Lady of the House. Oli ti ga, pokućna žena. Radi se o tome da, evo, rekla sam već na društvenim mrežama, ako me tamo pratite, na Instagramu i na Facebooku, zaista mi je čast i zadovoljstvo biti ambasador brenda Colorscape. Iz razloga što je to opet onako jedna ženska snaga, jedna ženska kreativna energija, jedan domaći brend i jedna akademska slikarica, umjetnica, grafička dizajnerica, ilustratorica, predivna gospođa Alisa Teletović, koji je životni put nosio iz Australije preko, ne znam, izlagala je posvuda.
da bi se na kraju vratila jeli, ovdje. I sve te svoje kreacije koje ona izmašta i koje ona negdje doživi, odlučila je prenijeti na jedan odjevni predmet. I sviđa mi se što je taj predmet onako istovremeno dostupan i pristupačan svima, a istovremeno je jedinstven i dijelić je umjetnosti i ovako maštovit je i možemo ga kombinirati na različite načine, možemo ga nositi u svakodnevnim prigodama, možemo doslovno na obične traperice, na trenirku ili možemo evo kao ja danas na suknju. Tako da, pamuk je izuzetno kvalitetan. Print, sve mi se sviđa. Jednostavno, vi znate, ako me do sada dovoljno poznajete, znate da nisam sklona uz bilo što staviti svoje ime. Jeli? I ako nešto sa mnom ne rezonira, ja ne mogu to zastupati. Evo, zato mi je zadovoljstvo stvarno biti uz takve osobe i promatrati njihov rast, njihov razvoj. Te umjetničke dušice tako senzibilne i to njihovo stvaralaštvo i veliko mi je ogromno zadovoljstvo najaviti svima vama koji ste iz Tomislavgrada ili možda iz Livna, a imate želju čuti gospođu Teletović, što ona ima za reći, kako vam se ima predstaviti, jeli, najavljujem vam jednu modnu reviju malu i neko lijepo žensko druženje koje ćemo imati 24. travnja ili 24.4. u 17 sati u kafe baru Step u Tomislavgradu. Evo, ja ću i pozvati neke od vas na to druženje. Kavica, kolač, malo lijepe glazbe, modna revija i imat ćete priliku. Mislim da rijetko imamo priliku u tako nekim manjim sredinama upoznati zaista neke, evo, akademsku slikaricu, neke umjetnike koji nam mogu reći kako ide taj stvaralački njihov proces, kako stvaraju to što možemo, ne znam, ta umjetnička djela imati u zidu, negdje u svom domu, a možemo ih nositi ovako kao neko primijenjenu umjetnost na odjevnim predmetima. Tako da, baš se veselim tom eventu i evo, radujem se velikom odazivu, jeli, ovoga ženskica koje će tamo doći da se družimo, da se malo bolje upoznamo i da vidimo kakvih sve još majica nam je Alisa ovoga osmislila. Kažem, sve su predivne, sve su, kako bih ja rekla, svaka žena može naći neku majicu s kojom ona onako kaže, aha, to sam ja. I da je nosi onako kao neki svoj pečat. Naravno, možete birati boje, crvena, crna, jeli za podlogu, bijela. Meni su, evo, nisam još vidjela ni jednu da mi nije bila onako baš posebna i baš predivna. Pa evo, mi ćemo danas dok smo ovdje uz more malo poslikati par fotografija za kampanju. I kažem svima, 24.4. Tomislavgrad, kafe, bar, Step, 17 sati popodne, kavica, kolač, gitara, druženje. Mislim da će to biti nekih lijepih sat vremena, onako ženskog, kreativnog druženja. Idemo nešto jedna drugu naučiti, idemo nešto jedna drugoj pozitivno prenijeti. Evo ga, idemo dalje, idemo vidjeti cure, one tamo već roleju, idemo još malo prošetati, predivno je vrijeme. Ovo je jedna majušna, skrovita, skrivena plaža u koju obožavamo se ovako ušuškati, ako možemo, jer redovno ako ne dođete prvi, netko je zauzme. Ovdje ima dovoljno hlada ispod tvorova i imate osjećaj kao da je to vaša mala privatna plaža. Ono, baš jedan finni kritak. Ja sam već jedan kamen. Uvijek odemo sa pregršt kamenja. Idemo se pokušati ovdje usikati i tamo na onoj stijeni pa da vidimo što ćemo dobiti. Kao što vidite,
između svih divnih sadržaja imamo i teretanu na otvorenom. I stvarno je fenomenalno. Doći ću ovdje možda jednom posnimiti neke vježbe, naravno outfit će biti nešto drugčiji. Znači ova vježba nam je za nogice, kvadriceps radi. Ajmo vidjeti šta još ima, šta još zapravo u suknji mogu raditi. Znači, bili smo tamo, na Punta Rati, cijelo ovo je naša šetnica kojom šetamo svaki put kad smo na plaži. Sad ću vam pokazati jednu klupu na kojoj je super fora se odmara. Tamo je točno ravno zalazak sunca na večer i onda na kraju dana sjednemo ovdje na klupu i uživamo u zalazku sunca. I super je ovaj greben i more ispod njega. Ja se poplisko snimim. Biće. Pogledajte te boje. I naravno, volimo igralište. Još jedan sadržaj za djecu koji je super. Idemo malo probati. Evo, daš malo izvijeka. Idemo samo provjeriti. Ladno. Pa znaš šta, dođe mi da umočim nogice. Ali pogledajte.
fini. Tako bih voljela da vam mogu prenijeti kako miriše sol u zraku i kako je baš prekrasno i svježe. Ono, već za dva tjedna mislim da će ozbiljno početi dolaziti prvi gosti. Već se lokalni, svi stanovnici lagano pripremaju za tu sezonu i duša mi je more. Sad idemo prema Omišu i prema Splitu lagano pa ćemo vam istup pokazati i to. Uživamo na suncu, uživamo u ambijentu. I uživajte s nama. Kako je ospije kao ujelo. Divno je ovdje, ne znam još ko možeš li posnimiti ove platane stare. Evo, kako izgledaju. Evo. Znači to su platani, oko njih je lijepo. Vijeće, prošli smo ovako fino. Baš je onako dalmatinski, fini, ugođajni. Možeš se strpiti do... Obožavam ove male lokane, neke kafiće. Nas, dragi moji, završavamo današnji vlog u Splitu. Popit ćemo piće. Kupila sam nam indijske oraščiće i još neke sastojke za neke recepte koje sam vam obećala, tako da družimo se ponovno. Nadam se da ste danas uživali s nama u ovoj laganoj dalmatinskoj turneji. I gledamo se. Pusti svima, čao!